Evo, prije svega hvala vam svima što ste došli na našu tiskovnu konferenciju. Danas smo u Mikanovcima, u Slavoniji. Danas smo ovdje zbog nekih naših stvari koje su vezane u stranački rad, ali ono o čemu moramo govoriti, bilo bi potpuno neprimjereno doći u Slavoniju i na tu stvar se ne osvrnuti je pitanje afričke svinjske kuge. Bolesti koja je poznata, ali koja je u Hrvatskoj se sada u ovom valu pojavila prije nekoliko mjeseci, gdje je problem eskalirao zadnjih dana. A eskalirao je zbog toga što država na njega naprosto nije na adekvatan način reagirala. Umjesto da se na vrijeme poduzmu mjere, umjesto da se na vrijeme radi posao, mi smo se doveli u situaciju da su ljudi koji ovdje žive, koji se bave uzgojem svinja, a jako dobro znamo koliko je to važan dio i tradicije i kulture i načina života, ali i preživljavanja i prihoda u ovom kraju Hrvatske u jednoj potpunoj neizvjesnosti. Međutim, to nije jedina stvar. Ono što je ključno i o čemu će nakon mene govoriti profesor Kušec kojem je to postao, je pitanje što kad afrička svinjska kuga prođe. Jer uvjeren sam da ćemo danas, sutra se sa ovom bolesti, kao što smo se sa mnogim drugim nedaćama uspjeli izboriti, da ćemo i ovu pobijediti. Međutim, postavlja se pitanje što nakon toga. Što u onom trenutku kada svinja ovdje više ne bude, kada ljudi koji su godinu dana, jer je to jedna od mjera, bili u nemogućnosti nastaviti sa uzgojem, žele, mogu, hoće ponovno pokrenuti proizvodnju. To su pitanja na koje je ključno dati odgovor, kako bi osigurali da ova bolest, koja već sada ima izuzetno štetne posljedice po društvo, ne bude jedna potpuna pošast koja će dodatno poharati ovaj kraj, koji je u zadnjih nekoliko godina, pa čak i samo ove godine, preživio brojne nedaće. Ja se neću vraćati na rat, samo ću spomenuti, imali smo ovdje oluju prije nekoliko tjedana, sada imamo ovu situaciju sa afričkom svinjskom kugom, meni je potpuno jasno da je ljudima dosta svega, ali upravo zato postoji država. Goran Kušec, profesor na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti u Osijeku, sa katedre za kvalitetu namjenih animalnog podrijetla i sigurnost hrane. Dakle, kroz svoj posao moram naglasiti da izvorno nisam veterinar, nego agronom stočar, međutim, kroz svoj posao koji se upravo bavi sa sirovinama i proizvodima animalnog porijekla, a najviše u Hrvatskoj je od svinje, znači mi Hrvati jedemo preko 35-40 kila svinjetine godišnje u različitim oblicima. Sad možete zamisliti koji je to nama potreban broj, a ovo nam se sada događa na način da nam je ono malo što nam je od 40% nesamodostatnosti, gdje nas ova cijela situacija vodi. Ono što u komunikaciji sa svojim kolegama i sa najviše proizvođačima svinja, a i prerađivačima svinja, jer ne smemo ni njih zaboraviti u cijelom ovom lancu, tišti je taj kronični nedostatak informacija. Mi smo vidjeli izjave ministrice, vidjeli smo izjave državnih tajnika, profesorice koja se bavi virologijom, ali nismo vidjeli izjave i naputke veterinara, veterinarske inspekcije i uprave za veterinarstvo, a smatram da je to zapravo najvažniji dio koji treba isporučiti našim proizvođačima. Kako živjeti sa afričkom svinjskom kugom, jer ako se ona ponovo pojavi, a ona se može pojaviti i ona će se pojavljivati u drugim zemljama, mi vidimo da ona jako dugo traje, u Mađarskoj 10 godina, u određenim zemljama i više. To nije novi problem. Nas je dosta dugo čuvalo ova situacija, s obzirom na to da smo imali u Srbiji i u Bosni i Hercegovini dugi period koji oni žive s njime i u Mađarskoj, dakle mi smo bili okruženi. Ovo se moglo očekivati, mi smo mislili da će naša inspekcija žurnije reagirati, da će se to zaustaviti, fakat se moglo, međutim to se nije dogodilo i mi sad moramo naučiti kako dalje s time živjeti i kako se ophoditi prema ljudima, prema životinjama, a i prema veterinarima koji su u nezavidnoj situaciji. Mi smo vidjeli slučajeve gdje veterinari koji su i slabo kapacitirani sa ljudstvom, sa radnicima, pomoćnicima, pa ono u Andrijaševcima je bilo zaista ispod svake kritike i zaista valja voditi računa o humanom postupku usmrćivanja,
odnosa prema tome seljaku koji je ostao bez sredstava za život za jedan duži vremenski period i prema veterinaru koji sigurno ne uživa da ide okolo sa njih dvojicom pa mora u nekom kratkom vremenu usmrtiti neki veći broj životinja. Gledajte, vrlo je jasno. Ovu bolest niko nije prizvao, tražio niti htio. To je činjenica. Ona je došla. Nije to samo hrvatski problem. Ali on ima jedan, kako bih to rekao, on ima jednu hrvatsku specifičnost. Da kao i sa brojnim drugim problemima koji dođu u našu zemlju, ova vlada odmahne rukom i misli da se ništa neće dogoditi. To je prvih mjesec dana. Drugih mjesec dana je panika, trećih mjesec dana se nešto možda počne raditi, ali sad je već kasno. Izgubilo se ono vrijeme na početku. Izgubilo se ono vrijeme kada se to možda moglo ograničiti i da to ostane na razini nekoliko farmi ili nekoliko sela. Sada imamo cijelu županiju koja je u blokadi. Ako pitate ko će lupiti šakom o stol, pa mi smo ovdje. Da prozovemo i pozovemo. Da prozovemo ministarstvo za ono loše što je do sada napravljeno i da pozovemo da se pristup promijeni. Da se radi na drugi način. Govorili su moji kolege. Kolega Mario javlja se ministarstvu, piše ministrici, kaže javit će mu se iz veterinarstva. Nitko mu se ne javlja. A on mora ljudima koji ovdje žive objasniti šta će u toj situaciji poduzimati. Profesor govori o tome kako ljudi žive u neizvjesnosti. Da, jedno je naknada stvarnih troškova koje si imao u dosadašnjem uzgoju. Ali ljudi te svinje ne uzgajaju samo zato da bi bile lijepe i da bi se naslikavale. Dio ih uzgaja zato da bi ih prodao i na tome nešto zaradio i onda od toga živio. Drugi dio uzgaja zato da bi ih prerađivao, na tome nešto zaradio i od toga živio. A treći uzgajaju da bi ih preradili i onda to doslovno jeli sljedećih godinu dana. To im je osnovno sredstvo života. I mi sad govorimo o obeštećenju za stvarne troškove. A šta je sa ovih godinu dana što se neće moći uzgajati? Šta je sa godinu dana gdje nema prerađenih proizvoda? Tko će umjesto njih ići u dućane i plaćati ono što će morati kupiti? Oni nemaju novca. I onda ćemo se mi čuditi što je za godinu dana 5, 6 ili 10 tisuća ljudi manje u Vukovarsko-srijemskoj i Osječko-baranjskoj županiji. Dakle, mjere pomoći. Obeštećenje ne smije kasniti niti dana prema ljudima kojima su životinje eutanazirane i treba nam sklop mjera, direktnih mjera pomoći i potpore da ljudi prežive godinu dana i da kada prođe vrijeme u kojima se ne smije uzgajati svinje u postojećim proizvodima, oni tu proizvodnju mogu pokrenuti. A i onda, nemojte misliti da kad se pokrenula proizvodnja je gotovo. Pa za neke proizvode treba čekati 2, 3 ili 4 godine da počnu ljudima vraćati. Pa mi moramo, kao što sam rekao prije, kao društvo, kao država, stati iza onih koji su ovime direktno pogođeni.